Davore, čestitke na izboru. Hvala lijepo. Je li bilo neizvjesno na skupštini? Pa dobro, jedini kandidat, mislim da sam napravio dosta kilometara, da sam obišao puno županijskih nogometnih saveza, da sam iznio svoj program, nove ljude i evo 5.7. imamo i novog predsjednika i hvala Bogu novog izbornika. 2 godine je trajao skoro raskol u skupštini između dvije struje još od one prosinačke skupštine. Vi ste danas izabrani jednoglasno. Je li to ujedinjenje ili pomirenje hrvatskog nogometa? Pa sigurno da je. Moram reći da je vrlo bitno za hrvatski nogomet da ima to jedinstvo. Naučili smo i možda smo naučili na našoj greški i nadam se da se to više nikad neće ponoviti. Imamo najbolji brend hrvatsku nogometnu reprezentaciju, 8. smo na FIFA-inoj ljestvici, 6. na europskoj ljestvici i nadam se da će sve biti u najboljem redu. Zadataka je puno, što su vam prioriteti? Pa prvi prioritet i najvažniji cilj je odlazak na europsko i svjetsko prvenstvo. Znači moramo biti u Brazilu, moramo biti u Francuskoj. A najvažniji cilj na domaćem terenu to je da napravimo hrvatski nogometni kamp. Svaka čast Sloveniji, mi smo ipak hrvatska turistička zemlja. Želimo da nam turisti dolaze, a mi naš proizvod šaljemo u Sloveniju. Ponavljam, nemamo ništa protiv Slovenaca, imamo zaista dobre odnose tamo, ali mi moramo praviti tursku Antaliju u Istri ili u Dalmaciji i napraviti hrvatski kamp u Zagrebu, a također pomoći svim regionalnim savezima koji žele da isto imaju svoj kamp. Taj kamp se spominje svako malo, za sad je najdalje što je došlo do polaganja temeljnog kamena. Pa moramo reći iskreno da imamo preko 4 milijuna eura na računu. Sad u ovom trenutku moramo na ovom prvom sastanku koji ćemo napraviti u UEFA da zadržimo ta sredstva. Ne znam zašto prijašnji nisu htjeli, možda nisu vidjeli da nam je potreban kamp, a po meni, ako smo među 10 najboljih na svijetu, zašto da hrvatski proizvod nema svoj kamp, a baš zbog toga govorimo da ne moramo kopirati druge škole, ni španjolsku, ni francusku, imamo svoj proizvod, svoj talent, imamo svoju inteligenciju i nadam se da ćemo to bolje napraviti. To mi je najvažniji projekt. Hrvatska liga, odnos bivše garniture predsjednika Markovića, ili ne odnos, nebriga za nju je bilo izuzetno kritiziran. Je li tu mislite nešto promijeniti? Pa sigurno, vratit ćemo. Statistika je ta koja sve pobija. Kad god smo dizali ligu, padalo nam je po 50% gledalaca na utakmicama. Znači mi sami idemo protiv našeg proizvoda. Mislim da treba vratiti ove godine na 12, iduće godine na 10 i to je ono što nas sugerira i UEFA i sigurno da ćemo tražiti od njih puno pomoći, a normalno, financije danas u kakvom se nalazi ne samo Hrvatska nego cijeli svijet, sigurno da im moramo pomoći, ali i oni moraju doći, naša su vrata otvorena, savezi novi ljudi su spremni i nadam se da ćemo im moći pomoći u svakom pogledu. Vi ste svjesni da je imidž i saveza i domaće lige dosta narušen, pogotovo u zadnjih godinu dana i da tu trebaju neki rezovi ili možda neki potpuno novi način komunikacije s javnošću? Pa sigurno da odlaskom Slavena Bilića sigurno da će otići i njegova jedna ekipa. Za moje, mi u Hrvatskom nogometnom savezu želimo da dolaskom novog izbornika dolaze njegovi ljudi, ima pravo na odabir, ali kad nema izbornika na tom mjestu, da odlaze svi ljudi. To je, ajmo reći, normalno u svim nogometnim organizacijama i nadam se da ćemo moći napraviti sve što treba da budemo partner svim ljudima koji vole, koji igraju nogomet i koji žele da Hrvatska bude na europskom i na svjetskom prvenstvu. Dobili ste potporu od resornog ministra koji je rekao da se nada da će sad biti bolje i da ćete biti samostalni. Pa mislim da smo izabrali nove ljude, da mi u izvršnom odboru, ta nova vlada, nova snaga, ajmo reći, sabor nogometa da treba funkcionirati i da moramo biti po svim dijelovima naše drage Hrvatske i nadam se da ćemo to dobro odraditi. Sigurno da ćemo ukazati na neke probleme koje nam UEFA šalje, a to je huliganizam. Imamo problema da se s tim pozabavi naša policija, naše pravosuđe. Postoje sve slike, postoje sve tih ljudi koji žele narušiti ugled hrvatskog nogometa. Ponavljam, 10. smo u nečemu, a u huliganizmu smo najviše smo platili kazni i za Rusiju na ovom zadnjem europskom prvenstvu. Očekivanja od izbornika Štimca ste praktično odgovorili, mora nas odvesti na sljedeće veliko natjecanje. Susreli ste se vjerojatno i sa kritikom ili komentarom kako će sad surađivati Štimac i Mamića, do jučer su ratovali. Pa eto, i to je jedna pomirdba, stisak ruke koji je vrlo bitan.
znak pažnje, jer vrlo je bitno da radimo za dobrobit hrvatskog nogometa, da izbornik ima svoju sreću, svoju moć, da odvede, a mi ćemo biti taj servis koji će mu pomoći da ode na to svjetsko prvenstvo. Po meni ne biti u Brazilu bi bila tragedija za hrvatski nogomet i kako sam se kupao kao mladi u Osijeku na Copacabani, volio bi se okupati na Copacabani u Rio de Janeiro. Dobro, vidim da ste vrlo dobro kotirate u UEFA-i, to se vidjelo sad i na ovom zadnjem euru. Možete li neka od tih poznanstava ili iskustava iz UEFA-e prenijeti ovdje pa da se neki problemi riješe u startu brže? Pa sigurno, moje je da mi u Savezu, da na maksimalno donesemo koliko god možemo, da marketing poboljšamo, da poboljšamo te odnose, da nas što više bude u UEFA-i. U UEFA-i radi jedno 500-tinjak ljudi u Unionu iz cijelog svijeta. Zašto ne radi i malo više Hrvata? Mislim da imamo moć, da iskoristimo sve te naše resurse i na kraju svi u okruženju nas cijene, a možda bi se i mi trebali malo više cijeniti. Dobro, puno zadataka imate, puno sreće pa ćemo se naći opet ovdje da vidimo što ste napravili. Hvala lijepo.